čekanje zagrebačkih tramvaja i danas je običajno. No zamislite kako je tek bilo prije skoro 100 godina. Svake nedjelje možete se vratiti u prošlost i uz vodstvo vodiča Tehničkog muzeja iskusiti vožnju tramvajem starim čak 98 godina. Evo, ja sam došao isto sa svojim sinom tu da on to vidi i stvarno je ovaj tu jedan autentični doživljaj. Isto što me jako iznenadilo da su karte subvencionirane ili od grada ili od Ministarstva kulture, ne znam. Ali da, mislim, jako lijepa stvar i stvarno nešto što može svako uživati u tome. Nestajanje svjetla, skučenost prostora i vožnja na istosmjernu struju. Sve su to čari ovog eksponata u voznom stanju. First time and it's interesting. It's very interesting. But we won't go in a museum too. Ova vožnja muzejskim eksponatom pravi je povratak u prošlost, a za nju je zaslužna suradnja Tehničkog muzeja i ZET-a. Posebnost je u tome što mi imamo jedan eksponat koji je u voznom stanju, koji je obnovljen i stoji u ZET-u, koji je pomogao i financijski, tehnički u tome, i ovo vam je u biti jedini način da odete malo manje od 100 godina unazad i vidite kako su se vaši bake, dede vozili. No ako se poželite vratiti još više unatrag, u Tehničkom muzeju možete pronaći i kopiju prvog zagrebačkog tramvaja iz 19. stoljeća. Ovaj tramvaj iza nas je replika s prvog zagrebačkog tramvaja kojeg su vukli konji. A zašto je to u našem muzeju? Zato jer je ovaj dio zapravo prije bila remiza. Cijeli ovaj prostor oko nas je bila remiza, naravno ne iz grada, i nakon toga je tek izgrađena zgrada za velesa i postalo je muzej. Tako da je muzej evo uzeo stare primjerke i izložio ih za svoje potrebe. Ova vožnja zasigurno je doživlja i svim putnicima. Vozačima koji nakon svakodnevnog upravljanja novim tramvajima sjednu u stari, ona ne predstavlja nikakav problem. Isto je u stvari voziti novi i stari, kad se navikne čovjek onda nije problem, a najnezgodnije je što nema, evo recimo, stakla se magle, nema grijanja kako treba, i nezgodno je što ne okrećemo skretnice kako na novim okrećemo, nego moramo vrtiti kočenje sa ovom kurblom, moramo zakočiti da bi mogli okrenuti skretnicu. I evo, to je recimo jedino što je neobično, a teško nije ništa. Kad se čovjek navikne, nije ništa teško. Za ovu simpatičnu vožnju mnogo ljudi još nije čulo, makar se o njoj sve više govori na društvenim mrežama. Iako je vožnja trajala kraće od obećanih sat vremena i nije bila gužva kako smo očekivale, vrijedi napraviti džir u staroj zagrebačkoj dami na tračnicama nedjeljom prije podne.